Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, profesor dr. Vojislav Šešelj, predsjednik Srpske radikalne stranke. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Lako je tebi, Vojo, ti si izbeglica iz Evropske unije. Mi još sanjamo da uđemo u Evropsku uniju. Evo sad Macron, novi predlog do Evrope u 7 faza, pitanje Kosova i Metohije na kraju. Šta ti misliš ovako? Da li će nas da prime u Evropsku uniju? Ja sam bio zatočenik Evropske unije. Slušaj, ja bi bio i zatočenik ako može. Mariću, pristajete na sve. Sve pristaje. Ja sam išao kao mladić. I radujem se tome da Srbija nikad neće postati članica Evropske unije. Da ne radiš ti za te zapadne agresije. Šta ćemo mi tamo? Šta ćemo mi tamo kad su tamo svi tradicionalni srpski neprijatelji koncentrisani? A nisu bili uvek neprijatelji. To su bili ljudi koji su evropeizirali Srbiju. Ma ovo je, šta su tam radili u Prvom svjetskom ratu? Da nije ruski car zapretio da će Rusija jednostavno istupiti iz koalicije, nikad ne bi zapadni brodovi došli da spašavaju srpsku vojsku. Ne bi bilo ni francusko-srpsko prijateljstvo. Ma ne bi bilo ničega. A Francuzi nam isporučili pred bitku na Kolubari, to beše. Neodgovarajuću municiju. Nije mogu. A naša fabrika u Kragujevcu morala da struže ove kapisle. Nije mogla u naše topove. I takve stvari. Ali mi su naši intelektualci, naša elita, uvijek se obrazovala na zapadu. Jeste, ali dobro, neki su išli u Petrograd na obrazovanje, neki su išli u Kijev i tako dalje, za vreme carske Rusije. Nije tačno da su samo na zapad išli, ali jesu išli na zapad, ali su bili ipak u jednoj patriotskoj euforiji, išli su da steknu znanje, vraćali su se i to znanje ovde u Srbiji koristili za dobrobit naroda i države. I vraćali su se pod punim patriotskim nabojem. Sed se Škelića, sed se Jovana Cvijića. Oni su se vraćali veći Srbi sa zapadnih univerziteta nego što su bili. I svi su bili nacionalisti. Oni su uvek bili najveći Srbi i svi su bili nacionalisti, to je tačno. Nacionalizam je nešto najlepše u jednom narodu, jedna vrhunska ideologija. Znači, voli se kolektivni duh svoga naroda, izražava se odanost prema njemu i on nema veze sa šovinizmom. A šovinizam je jedna iracionalna mržnja prema drugima. Uglavnom je to iracionalna mržnja. Načelno mrzim sve srpske neprijatelje. Ali konkretno ne mogu da mrzim čovjeka pojedinca ako nije zaslužio nekim konkretnim radnjama i delima svojim. Ja sam mislio, pošto ti često gostuješ u mojoj emisiji, kad odem u Dubrovnik... Ovo je već postalo moja emisija, Mariću, a ti sad... Ovdje, evo ti, Katarina... Prošli put smo imali najbolju gledanost kad tebe nije bilo. Zato što me nije bilo. Ali recimo odem u Dubrovnik, odem u Split i... Ja sam mislio da neću smeti na ulicu da izađem zbog toga što ti često gostuješ. A mene tamo najviše vole. Ne, svi kažu pozdravi Šešelja. I oni pamte neke rečenice koje si ti rekao. Ali pamte zato što iskreno govorim što mislim. I što govorim istinu. Evo, mnogi se javljaju... I što to kad govorim, govorim bez mržnje. Mnogi hoće duele s tobom. Evo, general Ante Prkačin, Hasan Begović koji je bio ministar kulture u Prenkovićevoj vladi koji je naj... A ti zakaži, evo ja sam tu. Ali niti oni smeju da uđu ovde, niti ti smeš da ideš kod njih. Ja smem tamo, nego mi ne daju. Izdali su mi zabranu na 20 godina. E već je isteklo 5 godina. Znači još 15 godina pa idemo u Zagreb. General Ante Prkačin predlaže da imate duel na Mohačkom polju gde je bila ona bitka. Hoćemo li sabljama, kako ćemo? Ja ne znam kako ćete... Kakav duel tačno? Ne, ali on kaže na Mohačkom polju. Tamo je Sulejman Veličanstveni pobedio veliku ugarsku vojsku. I Ugarska je već tad potpuno poklekla pred Turcima. Nakon toga je došlo do osvajanja Beograda. A hoćemo li Mohačku bitku novu ili nećemo? Ili smeš ti da izađeš... Ja bi izbjegavao ratnu opciju ako je moguće postići na neki drugi način. Jesi ti mogao njih intelektualno da nadgovoriš da... Jesam, ali je ovako najizrasli intelektualac među njima bio Slobodan Praljak. S tim sam najviše voleo da ulazim u tako te rasprave, duele i slično. Intelektualac je Jadranko Prlić, nema sumnje, ali on je više ekonomista i čovjek praktičnog znanja. Praljak je bio pozorišni filmski režiser. Ja sam se družio s njim na filmskim festivalima, bio je simpatičan. Nisam mogao da sanjam. Ali nisu drugi Hrvati mogli s njim da izađu na kraj. Ne. I nisu volali. Čim on počne neku ozbiljnu raspravu, beže. Ali mi nikad nismo bili u istom bloku, tako da su naša ta druženja bila sporadična, povremena. A ti voliš te intelektualne dvoboje sa Hrvatima? Pa volim, ali volim ovako i sa ovim što bi se reklo plavanja, naprimjer sa Tutom. Tuto nije mnogo obrazovan čovjek, ali je veoma inteligentan, prošao sveta i duhovit. To su naša prepucavanja bila da se svi okolo valjaju od smeha. I na nacionalne teme najčešće. Malo sam ja tu prednjačio jer ja sam bolje od njega znao hrvatsku istoriju. Pa čekaj, ti znaš bolje hrvatsku istoriju od bilo kog Hrvata? Pa ne znam da li baš od bilo kog, ali... Ali osnova... Ima i dosta, ima među mlađim hrvatskim istoričanima ozbiljnih. Ali oni se ne vređaju na tebe, iako je tvoja misao volje da Hrvati ne postoje, da su to bivši Srbi. Čekaj, a kako ja mogu nekoga uvrediti ako mu kažem ti si Srbi? Ti si to što i ja. Čekaj, to je naj... Kako to može biti uvreda? Čekaj, to je najveća pohvala da mu nudiš da bude... Ono što sam i ja. Ja mislim da je to vrhunac ono što sam ja. Kad nekome kažem da isto što i ja, kako to može biti uvreda? A jeste isto, objektivno isto. Svi koji govore što okarski jezik su Srbi. A zašto sve manje ljudi hoće da budu Srbi? Što su se razbežali? Pa zato što smo bili pod stranim jarmom neprekidno i što je politika stranih sila bila zaradipa vlada. Evo da smo... Cela muslimanska nacija izrasla od onih ljudi koji su se stavili u tursku službu. U početku, kad su primali islam, nisu ga primali zbog lepote vere, jer ga nisu ni razumeli. Primali su ga zbog društvenog položaja, statusa vladajuće klase, da bi zadržali svoje bogatstvo i tako dalje. Tek one generacije koje su išle na školovanje, u Carigrad, u Bagdad, u Egipat, u Persiju i tako dalje, kad su naučili jezike, onda su shvatili lepotu vere i mogli su da je propovedaju iz tog njenog unutrašnjeg, kulturnog, intelektualnog naboja, kako hoćete. Svaka vera kao sistem odnosa čovjeka prema Bogu, traganja ljudskog za Bogom, ima svoju unutrašnju lepotu. Nijedna nije nehumana, nijedna nije zasnovana na tome da treba ubijati. Jesi ti išao u Sarajevo, u džamije, u katoličke crkve? Pa jesam ponekada. Jesam ako bi bila neka sahrana, pa počinjala iz begove džamije, išao sam nekad i sad posjetim samu džamiju. Kad bi na fakultet dolazili gosti iz inostranstva, na primjer grupa asistenata iz Istočne Nemačke sa Univerziteta u Greifswaldu, gdje sam ja nakon toga bio na studijskom boravku, vodio sam ih i u Sarajevske pravoslavne crkve i u džamije ove značajnije, u Begovu džamiju, u Carevu džamiju. Vodio sam ih u katedralu i samostan Svetog Ante. Bez ikakvog ustezanja, znaš, nekako je ta Sarajevo je bio jedan grad verske tolerancije. Nismo mnogo na tome pridavali. Ja nikad nisam bio s nekim u sukobu na nacionalnoj osnovi ili na verskoj. A proglašen si za najvećeg nacionalista? A jesam nacionalista. Nacionalista jesam. Da je Amerika bila na strani Srba, da li bi svi sad htjeli da budu Srbi i niko ne... Pa htjeli bi sigurno. Htjeli bi sigurno. Znaš da je Vatikan vodio drugačiju politiku, jer Vatikan je u drugoj polovini 19. veka počeo da vodi politiku jugoslovenstva pod njenim okriljem da proglašava sve koji su katolici govore srpski jezik Hrvatima, a koji su pravoslavci govore srpski jezik Srbima. To je politika Vatikana koji je striktno provodio Strossmayer i onda mu pomagao i Franjo Rački, osnivač Jugoslavenske akademije znanosti. Oni su hteli Jugoslaviju i jugoslovenske ideje rođene za... Oni su hteli Jugoslaviju kao sastavni deo Austro-Ugarske. A mi smo hteli Jugoslaviju. Mi smo hteli slobodnu srpsku državu pre svega. Mi smatramo da su oni Srbi, a oni smatraju da smo mi Hrvati. I između nas nema druga. Ali znaš, interesantno je da je jedan Ante Stačević, koji je najveći otac među hrvatskim nacionalistima i šovinistima, i on je smatrao da su sve tamo negde do Šar planine Hrvati. Da, on je smatrao da je istina, ali ko što mi smatramo da su oni istina. Ali pazi, on nije imao argumente, a mi imamo argumente. Jer po Konstantinu, po Stirogeniku, tu samo su se dva slovenska naroda doselila na Balkan kao formirani narod. To su Srbi i Hrvati. Imali su međusobnu razliku u jeziku. A Aleksandar Belić je ustanovio, on ima veliki broj dela, a sve sam ih u Hagu pročitao, zahvaljujući tome što su mi dali dosta slobodnog vremena, pogotovo njegovu opštu lingvistiku i slovensku lingvistiku u 2 toma. On je ustanovio da je čakavski, da čakavski i kajkavski pripadaju zapadno-slovenskoj grani, a štokavski istočno-slovenskoj. A ovo o postojanju južno-slovenskih jezika, to je politička izmišljotina. To se ne može lingvistički opravdati. Kad ti pogledaš, štokavci su i Srbi, i Makedonci, i Bugari, i Rusi, i Ukrajinci, i Belorusi. Beloruski i ukrajinski jezik se iz ruskog odvajaju negdje u 14. i 15. veku. Evo, mi imamo sad situaciju... Rusi su onda imali reformu svoga jezika, reformu svoga pisma. Oni su izbacili neka čirilična slova koja su smatrali suvišnjim. Ruski jezik se diferencirao na severni i južni dijalekat i među njima taj srednji dijalekat koji ima elemente jednog i drugog. Znači, velika ljudska masa tokom vremena na ogromnom prostoru počinje da dobija i određene specifičnosti u pojedinim predelima. Trenutno ima i većih Srba od tebe. Pojavljuju se srpski nacionalisti... Među živima teško. Čekaj, ima veći Srba od tebe. Evo vidimo srpske intelektualce, nekad koji su bili Evropejci, koji su verovali u Brisel, koji su smatrali da treba poginuti za Kandahara, ne za Kosovo. Sad su svi postali nacionalisti. Nažalost, nisu svi, ima ih dosta. Ali sve je više nacionalista u Srbiji. Ima ih dosta, ja podržavam svako to intelektualno sazrevanje. Vraćanje patriotizmu, vraćanje nacionalizmu, vraćanje ljubavi prema otadžbini, prema svojoj naciji, prema rusofilstvu itd. I mislim da će taj proces sve intenzivniji da bude. On se ne može zaustaviti. Iako Amerikanci spremaju $milijone da bi tome stali na put. Ali sve više nacionalista među mladim ljudima, navijačima, na saboru u Guči, na nekim proslavama, nose se i tvoje slike i srpski simboli. Znači, nova generacija, ali neki analitičari kažu to su deca poražene Srbije, to su deca koja su rođena... Ne, to su deca buduće Srbije. To su ona deca poražene Srbije, Srbije raskomadane, Srbije poslije Oluje, Srbije... Mi smo bili deca poražene Srbije u vreme komunizma. Komunizam je porazio Srbiju. I komunizam je rušio osnovne srpske nacionalne vrednosti, kulturne tekovine, teritoriju otimao, izmišljao nove nacije. Gledaj danas, nemam ja ništa protiv da Makedonci budu posebna nacija, ako to žele, a sad već žele. Ali Makedonija se prostire samo u onim granicama koje je srpski vojnik oslobodio u Prvom Balkanskom, a i u Drugom Balkanskom. I Hrvatska je dok je stigao srpski vojnik. Jeste, 50.000 srpskih vojnika je poginulo za slobodu u Makedoniji. Tamo gde je grčka vojska oslobodila Makedoniju, tamo nema Makedonaca. Gde su Bugari u ovoj Pirinskoj Makedoniji, to je odavno prešlo u Bugari. Samo tamo je srpska vojska oslobodila, tamo danas postoji makedonska nacija. I gdje je srpska vojska 18. ili partizanska vojska 45. stigla, dotle je Slovenija... Hrvati su molili da uđu u zajedničku državu sa Srbima. Kralj Aleksandar je mogao bilo kakve uslove postaviti, oni bi prihvatili. Ali on je mislio da ima posla sa narodom demokratskih tradicija i visoko izgrađene kulture itd. Kako je to Dobrica Ćosić primetio u svom romanu Vreme smrti, izgovarajući to kroz usta jednih od svojih junaka, da li Slobodana Jovanovića ili Dragiše Vasića, Hrvati su narod parničara. Oni su se već oko nečega parničili dok su bili u Ugarskoj i dok su bili u Austrijskoj i Austro-Ugarskoj državi. Oni su to parničenje nastavili čim su se osetili sigurnim da im neće Mađari pokoriti celu Hrvatsku ili da to neće uraditi Austrijanci, odnosno Italijani. Imamo reklame pa ćemo nastaviti. A znaš kako su... Kratko nismo još, sad ćemo... Ovo samo da kažem. Kako su Splićani dočekali srpsku vojsku 1918. To je oduševljenje bilo neverovatno. Vraćamo se razgovoru ubrzo. Idemo na reklamu. Evo, posle kratke pauze nastavljamo razgovor. Slušaj, ti si nacionalista mekog srca ili slabog srca? Pa nisam, ja mislim da je moje srce vrlo jako što sam sve izdržao u životu. E sad... I kakve je sve atake moje srce doživjelo. Znači da si teško primao neke situacije, i progone, i hapšenja, i zatvore. Ne, nisam to teško primao. Kako je tebi puklo srce u Hagu? Puklo srce? Pa, tako figurativno. Nije mi puklo srce. Ja sam u Hagu imao nešto slično ovome što je imao Vučić. Ali šta do toga može dovesti? Prvo, to se može veštački izazvati nekim hemikalijama. Ja sam zato stalno tražio da mi proveravaju krvi. Jednom su na 2000 otrova ispitivali moju krv. Navodno, tako su saopštili. I kao ništa nisu pronašli. Drugo, to može radio talasima. Pogotovo elektromagnetno. Da se izazove, da se poremete te srčane struje. Jer ja sam bio potpuno relativno zdrav. Mislim, imao sam povišen pritisak, ali sam imao zdravo srce. Ovdje dok si bio, jesi imao srčane probleme? Pa imao sam povišen pritisak koji sam rešavao sa Prilazit plus od 5 mg. Dakle, lekove. I pio si lekove i ništa. I smanji se. Jeste, tamo sam i fudbal igrao prvi godina. Znači, nešto se iznenada desilo. Šta još može da bude? Ja posmatram sada Vučića, on se preforsirao radom. On zaista nije imao odmora. Ne, on je 5 zemalja... Stalno putuje, ne naspava se, kad menja ove vremenske zone, to je posebno teško za organizam. Čas u Njujorku, čas se vrati i odmah opet u neku akciju. Ja kad sam putovao do Amerike, ja sam 3 dana... se odmarao od putovanja. Znaš, treba se prilagoditi na drugu vremensku zonu. Ja nisam ni predavanja držao prva 3 dana, ja sam samo onako leškario, šetao, družio se bez obaveza. A drugo, njega su pritisli, naravno, sa zapada. I ja u tome vidim ovaj problem. Ne verujem da je njega mnogo uzbudilo ovo ponašanje prozapadne opozicije, to izazivanje od strane nekih novinara i tako dalje. On voli te situacije. I on voli da se nadmeće inati sa tim prozapadnim novinarima. Ne verujem da je to moglo da mu dovede do tih smetnji. Da bi to njega izvelo iz takta. Da bi ga to izvelo iz takta. Koliko ga ja poznajem. Ali ima još nešto. I što je meni pomoglo. Ja sam o tome pričao kad sam se vratio iz Haga. Danas sam donao taj jedan papir da obnovim malo sećanje. Jer nisu me svi lekari shvatili ozbiljno kad sam o tome govorio. A meni je pismom poslala doktor medicinskih nauka Jelisaveta Kunosić, koja je bila na specijalizaciji u Japanu, bila je tamo valjda i na postdiplomskom studiju kod doktora Yoshiaki Amura. On je internista i elektroinženjer. I ona je kod njega naučila to, on je dokazao da postoje biološki uzroci degenerativnih akutnih obolenja. i da je uzrok bolesti kod skoro 60% kardiovaskularnih i hipertenzivnih bolesnika, kao i oni koji su bez drugih faktora rizika, sad citiram njeno pismo, dobijali infarkt miokarda i moždane udare. Atak bakterije hlamidofila pneumonije. Hlamidofila pneumonije. To je jedna vrsta hlamidija. Hlamidija znamo da je bakterija koja izaziva neke polne bolesti, dve su vrste te bakterije, a ima jedna koja živi u krvnim sudovima pluća i srca. I nju je vrlo teško otkriti, jer živi u zidovima. Da bi se ona otkrila, treba naći, dakle, reagovanje neko kroz u antitelima, a to je veoma teško. Može se isečkom iz krvnog suda, ali to je opasno raditi, se radi unutar krvnog suda, možda se probije krvni sud. I ona se pojavljuje posle neke respiratorne infekcije, posle nekog pada imuniteta, znači ulazi disajnim putem. Infiltrira se u leukocite i u zid endotela krvnih sudova, pa imunološki sistem ne prepoznaje. Tako da su titrovi antitela mali. Dobijalo se da se titrovi povećavaju tek kada se primjenom terapije hlamidija uništi i dospe u cirkulaciju. A evo kako se uništava ta hlamidija. Najbolji uspesi su dobijani kad se lek hemomicin 1000 mg u jednokratnoj fazi prvog dana, potom još 500 mg drugog dana uzme, pa se terapija nastavlja doksiciklinom još 10-ak dana. U tom periodu se isključuje mleko, mlečni proizvodi i vitamin C, to je sveže voće i povrće. Interesantno je da pacijenti posle navedenog tretmana vrlo brzo osjećaju poboljšanje, često im se normalizuje pritisak, prestaju glavobolje, a kod nekih i propratni bolovi u zglobovima, kao i kašalj i stenokardija. U nekim slučajima potrebno za mjesec dana ponoviti terapiju ako ne dođe do kompletnog kliničkog poboljšanja. Informisani kardiolozi već to primenjuju, ali je veliki broj neinformisani. I time sprečavaju recidiranje. Čekaj, ona je tebi to napisala kad se vratila? Ona je to meni napisala tamo i poslala mi i kopiju na engleskom jeziku. Nije, u Hag ti je to poslala. U Hag mi je to poslala. Da, i onda si ti pokazao... Postoje još, pored ove bakterije, koksaki virusi, koji također izazivaju oštećenje miokarda, ali mislim da ni kod Vučića, ni kod mene nije bilo ta vrsta oštećenja i tu se uzmeju velike doze omega-3 masnih kiselina, oko 6000 mg dnevno, da bi se taj virus isterao. E sad, ona je meni poslala i kopiju na engleskom jeziku. Ja sam to pokazivao holandskim doktorima. I oni su to čitali i rekli da holandska medicina to ne poznaje. To su mi rekli u Leidenu, to su mi rekli u Bronovu i naravno ovi zatvorski lekari. Kod mene su pokušavali elektrošokovima više put, nekoliko puta da skinu tu aritmiju i tahikardiju, nije uspjelo. Onda su mu izvršili ablaciju srca. Dakle, sondom su ulazili u srce i iznutra palili određena čvorišta, određene čvorišne tačke, da bi promenili nekako smer mlaza krvi koja dolazi u srce. Nije uspjelo. A krvni sudovi su mi bili odlični, kao kod mladića. I danas imamo odlične krvne sudove. To su arteriografijom dokazali. I ugradili su mi onda defibrilator sa pacemakerom. I on je trebao da mi reguliše to stanje. U onom trenutku kad sam umalo umro, imao sam puls u ležećem položaju 240. Čekaj, to je najteži trenutak bio. To kad sam imao taj puls od 240, tad me je zatekao prvo nadzornih straže, pa su došli Jovica i Frenki u moju čeliju, pa su oni mislili da sam ja već gotov. Jovica Stanišić i Frenki su mislili da si umro? Mislili su da sam gotov. I onda je došla hitna pomoć, prvo na motoru, to im je najbliža hitna pomoć. Taj je onda zvao da dođu 2 kola hitne pomoći, jer sam bio kao veoma važna ličnost, pa da se ne zna u kom sam autu. Gotovo, ja sam izgubio sve. Ne, a još čekaj, ti nisi ničega svestan. Kad si pao, gotovo. Kad je došao, ja sam svestan samo kad mi je došao taj lekar hitne pomoći na motoru. Da? I on je onda svu akciju posle organizovao, pošto me nisu mogli u lift na nosilima. A si izgubio svest, potpuno? Izgubio se, ja sam izgubio svest. Onda su morali da razbijaju zid i prozor na prvom spratu, da dođu vatrogasci, da me oni snose dole do ambulantnih kola. Nisi mogao da izađeš na... Nisam mogao na vrata, nisam mogao na lift, nisam mogao ni stepenice, šuške stepenice, ne može se nosilima rukovati, da. Jedno da me bace snosila pa da me opet pokupe. I ja sam se probudio prvi put tek negde u vožnji kroz Hag, munjevitnom brzinom, sve sirene uključene oko mene, pratnja, vidi se to iz ambulantnih kola, policija na motorima, kao da je došao kralj Svazilenda u Holandiju u posetu svom kolegi. Tako kroz Hag sve do Leidena. I opet sam izgubio svest. I sutradan su mi pričali da sam bio na ivici života, da je bilo 50-50, hoću li preživeti ili ne. Međutim, čim su oni to sanirali, izbacili višak tečnosti, izbacili su iz mene tada 5-6 litara tečnosti koja se nagomilala. Taj tečnost je vrlo opasan faktor i treba je redovno izbacivati. Kod ljudi koji se ne pridržavaju svih lekarskih uputstava, stalna je opasnost. Ono što sad Vučić mora da radi, striktno što mu lekari propišu, poštuje, uzima lekove redovno i sve. Jesam ja. Jesam ja sve. E sada... Ne, jesi postao pre nego što ti se ovo desilo? Ne, ovo sam posle dobio. Ne, nego pre nego što ti se ovo desilo, kad si izgubio svest i kad je došlo do tog napada, jesi li postao šta ti lekari govore? Jesam sve. I ranije? Jesam sve i oni nikad nisu uspeli da otkriju koji je uzrok tog napada. A ti si mislio da su ti ubacili nešto? Ja sam mislio prvo ili je hemija ili su elektromagnetni talas. A čekaj, moguće... To su meni rekli neki doktori da je moguće. A moguće je da su Vučiću... A on mnogo putuje, spava po raznim hotelima. Samo je nezaštićen. Ne vjerujem da ima on toliku obaveštajnu službu sa sobom da ona baš to sve može da prekontroliše. Drugo, ima i sad metodi za koje niko ne može. Ima nepoznati metoda, pa da. Mora o tome da vodi računa. Drugo, kad su mi ugradili defibrilator sa pacemakerom, oni su meni oborili puls na stalni 140. Nisu mogli dalje. I onda ja dobijem pismo od Jelisavete Kunosić i tražim od ovog zatvorskog lekara da mi da ovu antibiotsku terapiju. I on to kaže ridiculous. Glupo, blesavo. I on ode na godišnji odmor. A mladi lekar koji je tek bio zaposlen tamo, neki doktor Aleksandar, ja odem kod njega. Kažem, ne može ništa da škodi ta terapija. Hoću ja da izbacim za koji dan. Ništa ona ne predlaže. Ne može ona ništa da škodi. I on kaže, ništa ne gubimo ako probamo. I on meni da te antibiotike. Ja ih koristim, dakle, 7 dana. Već 7. dana meni puls normalan. A do 10. dana sam na kraju isterao to sve. I ja se pohvalim doktoru, obavijestim moje u Beogradu, evo sad mi je puls sasvim normalan. Vrati se ovaj Falke sa odmora i odmah je Aleksandar bio otpušten. Što je na svoju ruku to uradio. Znači, nije njima bio cilj da se ja potpuno izlečim. Nego da sam tu negde tako, po potrebi, da me ubiju ili da... Najviše života i smrti, da mogu bilo šta da ti radi. Pa da, a tako drže sada Ratka Mladića, a bojim se i Karadžića da su u takvu fazu preuzeli. A Falke je i dalje ostao. Zašto ja ovo govorim sada? Ta doktorka živi i radi u Beogradu i dalje. Ona je često gost naše emisije. Da, ona je internista, alergolog i pulmolog, a i sudski je veštak, stalni je sudski veštak. Treba ovo probati. Treba ovo kardiolozi da probaju. Ne može se ništa izgubiti. Ovdje te poručuje i Vučiću da proba. Ne, ovdje ona se žali da nemaju ljudi poverenja naša medicina u te istočnjačka znanja, da to što ona predlaže, to delo je previše radikalno. Eto, holandski lekari su u Leidenu to odbijali. Leiden je najbolja njihova klinika za srčane bolesti, jedna od najboljih u Evropi. I oni su prihvatili? Nisu prihvatili. Oni su rekli da to holandska medicina ne poznaje. I nisu to opuštali. Znaš, oni su mene sanirali i pustili. Čim me saniraju, ja se vraćam u zatvor. Ali ovaj mladi doktor Aleksandar, on je eto bio spreman da rizikuje i ostale bez posla. Nadam se da mu nije bilo teško da nađe i novi i bolji posao od tog zatvorskog lekara. Ali šta je opasnije? Da li taj stres za političara ili strane obaveštajne službe? Ja mislim strane obaveštajne službe. Čekaj, ti misliš da je to opasnije nego... Mi o tome ništa ne znamo. Mi znamo to kad prođe 30-40 godina. Koji su stresovi Vučićevi, po mom mišljenju? Ja nisam često u prilici da razgovaram s njim. I kad razgovaram, on je gore u skupštinskoj onoj klupi za izvršnu vlast, ja sam dole pa dobacujem. Pa on ima više vremena za odgovor nego ja za pitanje. Međutim, ja želim ovo da i on proba i svaki drugi Srbin i Srpkinja i građanin Srbije, svaki čovjek koji je to razume srpski jezik možda razume ovo, ako ima ovakve probleme, da u dogovoru sa svojim lekarom to proba. Ne može ništa izgubiti. A može korist biti ogromna. Jer ja, otkad sam se vratio iz Haga, što se tiče srca, hvala Bogu, nemam nekih problema. Ja sam nedavno i promenio taj defibrilator. Evo, došao si ovdje i pokazao si onaj stari. Da, bio je nemačke proizvodnje. Trajao je... Rok trajanja mu je bio 5 godina, ja sam ga koristio 6 godina, jer po povratku nisam imao poremećaj taj koji bi ga uključivao. Nisam jednom šokove dobio, a tamo u Hagu jesam, kad mi ispala jedna elektroda. Onda sam sad menjao, sad su mi ubacili neki američki koji je savremeniji, koji je naš institut dedinje nabavio. Ali sumnjaš da ima odašiljak? Dobro, to sam se sretao da mogu i satelita da me špioniraju. Da ima mene da špiniraju kad ja sve što mislim odmah i kažem. Jedino kad planiram neku akciju, to ne kažem nikom živom. Ne mogu ni da čuju. Pa ne mogu ni da čuju. Dobro, često govoriš i što ne misliš, a ne samo što misliš. Ne, Mariću, ja se potom i razlikujem od tebe, znaš. Ti kad si sa Jelenom Milić, ko da ste blizanci. I da, došao je trenutak. A kad sam s tobom... Pa se vraćamo ovdje. Da, ko da si četnički podvojvoda. Da, da. Nastavljamo, zaista. Dakle, šta mi je, ovdje sam vam progutao 15 minuta. Cilj mi je da zaista ljudi koji imaju takve probleme da tragaju stalno za načinima ozdravljenja. Postoji tu i terapija ovim lekovima. Ja uzimam svaki dan G132 Natural Plus po jednu onu ampulu i mislim da ona mnogo pomaže. Ima razni drugi još lekova, uzimam svaki dan magnezijum, cink i kalcijum po jednu tabletu. Uzimam onaj multivitaminski proizvod sa masom vitamina i minerala, svaki dan po jednu. I imam ove voćne terapije koje me prilično ugoje, ali s druge strane one me čuvaju od raka. Pogotovo smokve. Smokve, banane, naš... Ali ti si medicinski fenomen. Često se tebi ljudi javljaju koji su od najtežih bolesti. Kako si ti pobedio te tolike bolesti? Prvo, zato što sam verovao u savremenu medicinu. A si koristio i deo alternativnih suplementa. To je prirodni lek. Voće treba forsirati. Postoji među mojim prijateljima mnogo onih koji nikako voće ne jedu, koji zaborave da treba svaki dan neko voće jesti. Znaš, naviknu se ljudi na meso, pa ako ne jedu meso, ko da nisu ništa ni jedu. Jest, ali neki ne preporučuju voće, kaže, to su voćni šećeri. Voćni šećeri se mnogo razlikuju od saharoze. I voćni šećeri ne izazivaju probleme krvnim sudovima. Ja sam jeo ogromne količine voća, a moji su krvni sudovi vrlo ispravni. A šećer mi je normalan, nikad u životu nisam imao povišen šećer u krvi. Nikada. A jeo sam i kolače, evo sad sam opet prestao kolače. Moram malo, ma nisam ni za slavu jeo kolače. Moram sad da nekih 10-15 kila odbacim zbog kampanje. Evo, kako gledaš na to što u ovim opozicijenim borbama ništa ljudima nije sveto? Ni bolest. Obično ranije, kad je u pitanju bolest i za političke protivnike i za građane, da se to poštuje? Pa, očigledno je šta i goni. Goni, dakle, jedna mržnja, neverovatnih dimenzija i želja za vlašću što pre, odmah, na ulici. Oni su svesni da na izborima ne mogu ništa da postignu i onda bi vlast bez izbora. A za Srbiju ne bi valjalo da se Vučiću nešto ozbiljno desi i to bi zaista bilo sad ugadno. I teško bi bilo izdržati onda sve pritiske i raslojavanja. Da su oni objavili da je Vučić umro, da mu se bliži kraj. Dobar, ja mislim da to njemu ne smeta, da on prosto uživa u takvim ovim javama njihovim. On to voli i voli da se prepucava s njima. Ali on bi trebao da sredi mangupe u svojim redovima i da ostrani ono što je već postalo mnogo opasno. Ljude sklone kriminalu, ljude koji šuruju sa stranim obavještajnim službama, zapadnim ambasadama i tako dalje. To bi trebalo i mislim da bi najpametnije bilo iz rekonstrukciju vlade pre izbora. Da onda ponudi narodu koji su to novi ministri. Ako narodu nudi ove iste ili samo obećanje da će neki biti menjani, to nije dovoljno. Ja da sam na njegovom mestu, ja bi trećinu promenio, rekonstruisao vladu i rekao, evo, to su ti ljudi, to je ta ekipa u kojoj imam poverenja. Pominju se novi ljudi, mladi ljudi, sveža krv. A to se pominje, ali tek posle izbora. A ti misliš da bi trebalo bi odmah to? Ja stalno navijam za rekonstrukciju vlade, jer ja mislim da su mnogi ministri već odavno opasni za Srbiju. A čekaj, da li misliš da... Ja kao opozicionar, da oni nisu opasni za Srbiju. Ja bih voleo da ih on zadrži pa da ima slabiji rezultat. Nego oni postaju opasnost za Srbiju. A kako gledaš na ovu najnoviju kampanju koja se vodi protiv Vučića? Šta oni zapravo hoće od njega? Oni hoće da ga prinude da prizna Kosovo bezuslovno. Jer misliš da je to? Jeste. I jurišaju u tom pravcu. Hoće da ga nateraju da raskine sa Rusijom i Kinom. I jurišaju u tom pravcu. I prete i sankcijama. I prete već i sankcijama. Ne baš toliko otvoreno, ali to je već se osjeća u vazduhu. A ja sam kritikovao ovaj potez oko malog Šengena jer smatram da on krije opasnost u sebi. A zašto? Jer ovo treba otvoriti... Ako se Šiptari sa Kosova predomisle. A i njihova delegacija dođe 21. decembra u Drač. Kako će onda tamo Vučić da reaguje? Ako ovi ne stave tamo oznaku za fusnotu i fusnoti, da je to unikova delegata, da je to teritorija po zaštitom unika. Da je prvi put došlo do sukoba između Prištine i Tirane. Pitanje je to. Ja mislim da je to fingirano. I da je Dirama... I to samo neke novine. To je samo jednim novinama. Ilir Meta isto osudio. To je samo jednim novinama. Mariću, pa znaš ih. Znaš da su lukavi, da su međusobno solidarni, da se začas okupe na gomilu i onoga trenutka kad sa zapada i iz Tirane kažu morate doći, morate učestvati, oni će doći. A onda smo mi u problemu. Nama je bilo dovoljno da imamo CEFTA sporazum i trebalo insistirati da se on dalje produbije. Pa to je to. A to je isto što i CEFTA sporazum, šta će nam novi naziv, mali Šengen. Taj naziv je ponižavajući. Ali... jer ovo sa Šengenom nema veze. Ovo je samo sad neka uteha jadnicima koji nisu uspjeli da se dočepaju Evropske unije. Tako nas oni gledaju. Misliš da je to utešno? A meni nije utešno. Za one koje neće da prije. Meni nije utešno. Ja sam čovjek koji razume zašto nam je Šengen potreban, kao i drugim ovim zemljama koje nisu članice Evropske unije, da nam je potrebna međusobna trgovina. Negde bolje prolaze Srbi u nekim vrstama robe, negde bolje prolaze Makedonci, negde muslimani, negde Albanci, ali u svakom slučaju slobodno tržište nam donosi mnogo toga. Evo, ti si intelektualac, upoznao si mnoge usijane glave. Međutim, kako razgovarati s Albinom Kurtijom, pobednikom izbora na Kosovo. On je čovek marksista-lenjinista, ali s druge strane marksista-lenjinisti su građani sveta. On je čovek nacionalista. Joj, kad sam čitao Marksove tekstove o Rusima i Južnim Slovenima, pa Engelsove tekstove koje je pisao za New York Herald Tribune o Krimskom ratu, tad sam se uverio koliki su oni nacionalisti i šovinisti. O Srbima pišu vrlo loše, da smo neistorijski narod. Crnogorce smatraju drumskim razbojnicima, a Hrvate govnima. To pišu za njih. I izraz medve stoji to na francuskom, znači govna. Šta je Albin? A ovaj piše sa strašnom mržnjom prema Rusima i veliča zapadne saveznike koji su udarili na Sevastopol. Albin Kurti je bio saradnik Adama Demjača. Ja mislim da on smeta svima. I da je ovo napravljeno sa poništavanjem glasova iz Srbije, ne da bi se smanjio broj srpskih glasova, nego da on nema većinu u parlamentu sa jednim koalicijnim partnerom, da se natera na pregovore sa ostalima ili da se izuzme. Sad je moguće formirati vladu Kosova bez njega. A ja sam to, ne znam da se ti sećaš, ja sam to nagovestio kao mogućnost i kad je triumfovo. I kad je triumfovo. Je li to bilo kod tebe u emisiji? Pa bilo je, komentari sad. Tako da je moguće sada da oni povežu sve ove albanske stranke, da ponude dogovor srpskoj listi i da se formira neka umerenija vlada iz koje će on biti isključen. Jer očigledno ima nešto fanatično u sebi. O tome te i pitam. Nešto što paši sagovornike, nešto što je iracionalno, duboko iracionalno. A jesi poznavao Adama Demjača? Adama Demjača ja nisam poznavao. On je albanski Mendela, 28 godina. Znam ja šta je on, pa držali smo protestne večeri u Beogradu kad je on bio u zatvoru, u Francuskoj 7. I tražili ste oslobađanje? Pa jeste, srpska inteligencija je tražila njegovo oslobađanje, osuđen za 20 godina zatvora, kao marksista-lenjinista. On je već suđen kao informirovac svojem činjenicu. Naš suđen je zbog ideja, pa i u ovom ratu on je bio kao politički savjetnik neki, nije on učestvovao u ratu. Kao i Albin Kurti. Da. Ali Albin Kurti je čovjek pun mržnje, vidi ste to po očima. To se ne da sakriti. Jel bi ti mogao da razgovaraš s takvim čovjekom? Pa ja mogu sa svakim čovjekom da razgovaram, ja sam navikao na to, ja sam bio po raznim zatvorima da sam upoznao i neke najgore ubice i tako dalje. Meni je to s neke strane interesantno, sa neke penološke strane, na primjer, sa kriminološke. Ali video si oduševljenje srpskih... Čitao sam Lombroza. Čitao si oduševljenje srpskih tabloida koji su slavili što konačno sa istorijske scene odlaze komandanti OVK, zločinci koji su okrvavili ruke. Dolazi čovek da razgovaramo s njim koji nije okrvavio. Teže je s njim jer on proveo vreme rata u srpskom zatvoru. Znaš, ove su mogli sa zapada da ucene, budite dobri ili ćemo vas suditi, a njemu to ne može da se kaže. I on je zaista tu sada u poziciji da samostalno odlučuje. Ali su mu vezali ruke ovom iznenadnom promjenom izbornih rezultata. Šta misliš, da li će biti formirana vlada bez Tači? Bez Kurti, on je i prošli put... Pa ne znam, ja govorim o tome kao mogućnost. On je i prošli put imao najviše glasova... Ja se ne upuštam u prognoze, ja samo ispitujem mogućnost. A da li međunarodna zajednica dalje igra na Albanci ili su izgubili podršku koju su imali? Pa oni su pomalo smetnja, ali se boje ruskog faktora. I Amerikanci bi da zadrže Albaniju pod svojom kontrolom kao jedan nepotopljivi nosač aviona. I ako sve baze ukinu u Evropi, oni će zadržati baze u Albaniji i prostorima gde žive Albanci u drugim zemljama. Naprimjer na Kosovu, unutar Srbije, u Makedoniji će možda napraviti bazu. Sad drže Krivolak, ali Krivolak nije teritorija gde žive Albanci, on je na istoku Makedonije. Ali evo, ceo srpski narod je optužen za ideju Velike Srbije, Ti si jedan od propagatora te ideje. Ja imam presudu Haškog tribunala da projekat Velike Srbije nije kriminogeni projekat, nego politički projekat. Ali je moguće da se ostvari velika Albanija, a da Srbi i njihove nacionalne težnje budu udruženi zločinski? Ja sam. Pa čekaj, to je otpalo u mojoj presudi. Prvo, ja sam dokazao da je ta ideologija Velike Srbije samo moja u odnosu na sve ostale optužene u Hagu. Da to nije bila državna politika? Nije bila državna politika. To sam dokazao u procesu Miloševiću, gde je tužilac odustao od Velike Srbije. Milošević nije... Skinuta je Milošević. Skinuta. Na licu mesta odustao tužilac, pa ga još napali članovi sudskog veća. A kod mene je dokazano da to nije kriminalni projekat. Prema tome, a ubeđen sam da će jednog dana postojati samo Velika Srbija, da će ovo ostalo sve... Kako gledaš na tekst Timotija Lesa u Foreign Affairsu, gde je on rekao da će rezultat ove izgibenije na Balkanu biti stvaranje Velike Srbije, Velike Hrvatske i Velike Albanije? Pa ne znam kako je moguća. Pa Albanija, ako ostane u sadašnjim granicama, treba da bude sečna. Ja ne verujem da će ostati u sadašnjim granicama. Do Dača ili do Elbasana, sve je srpsko. Evo sad ima i albanski istoričari, intelektualaca koji govore o srpskom poreklu velikog broja Albanaca. Ja verujem da je Tači Srbin, evo ovde. Verujem, pa čekaj, ja sam o tome govorio kad niko drugi nije. Hilandar ima dokaz. Evo u Hilandaru dokaz da je... Ja sam govorio o albanašenju Srba i na Kosovo i Metohiji i u Severnoj Albaniji. Evo Drenica, odakle je on, to je... Drenica je sva srpska bila. To je prestonica Brankovića. Sva je srpska bila. Nijednog Albanca nije bilo. Čak i Karadina, kad nešto nije zrne, kaže, to je taj vaš Srbin. Ja kažem, koji Srbin? A kaže, Tači je Srbin. Čekaj, ali Karadina je isto Srbin poreklo. Meni ne liči, više mi Tači liči na Srbin. Slušaj, pa pogledaj oko sebe kakvi sve Srba ima i mi smo se Srbi mešali, nismo mi baš neka čista pasmina. Znači i Karadina je Srbin. Karadina je Srbin. I Trump je Srbin. A i Trump je Srbin. Hvala vam najlepšem. Hvala vam. Nastavljamo dalje.